Na predizbornom skupu SNSD-a u Donjem Petrovom gaju kandidat za odbornika Žarko Tatić izjavio je da je u ovo mjesto iz kojeg i sam potiče došao sa namjerom da sa mještanima razgovara o politici SNSD-a i planovima kada je u pitanju dalji razvoj ovog sela. Ono što bi naglasio da je ovo specifičan kraj, ovo je ravničarsko područje gdje i ranije nije postala intenzivna poljoprivreda, gdje je dosta ljudi sa ovih terena odlazilo. Mi se nadamo uz našu politiku i podršku ovih ljudi iz ovoga kraja da ćemo uspjeti zaustaviti taj odliv stanovništva i da će mladi ljudi željeti da ovdje žive, da radi i osnivaju svoje porodice. Petrov Gaj, znači mjesto podkozarsko, mjesto gdje imamo oko 250 kuća, mjesto gdje slobodno možemo reći živo selo, mjesto u koje SNSD je ulagao i znači izborne i neizborne godine mjesto u kojem ćemo nastaviti dalje da ulažemo. Znači poljoprivredan kraj, živo selo, domaćini zaslužuje podršku grada i tako će biti. Slobodan Javor, kandidat SNSD-a za gradonačelnika Prijedora, izjavio je da je u Donjem Petrovom gaju dosta urađeno po pitanju putne infrastrukture. Najavio je i da uskoro počinje rekonstrukcija saobraćajnice Trnopolje-Petrov gaj, koja će se odvijati po fazama. Mogu da kažem da ćemo u toku naredne sedmice upravo početi fazno da radimo. Negdje otprilike između 2,5 i 3 km smo trenutno u mogućnosti da izvršimo rekonstrukciju pomenute saobraćajnice, a naravno ono što smo se suglasili sa njima da svake godine uradimo pomalo. Zaista taj put je dotrajao. Taj put je prioritet i mogu slobodno reći da je velika frekvencija vozila. To nam je jako važno, tu smo se tada usuglasili, idemo upravo ka tome i evo s ovog godina mjesta mogu da kažem, znači ono što smo se prethodno dogovorili da smo realizovali i evo naredne sedmice počinje rekonstrukcija pomenute saobraćajnice. Ovdje dosta ima poljoprivrednika sa kojima smo u prethodnom periodu također razgovarali, uvažno njihove zahtjeve, drago mi je što naiđem na razumijevanje i ono što me posebno radi da evo kako sam malo prije rekao, bilo je dosta mladih i na ovaj način ako se budemo ovako ponašali, jedini to put koji pokazuje kako možemo sačuvati i ljude i mladost u selu. Osim u Donjem Petrovom gaju, predizborne tribine Pridorski SNSD održao je u Srednjoj Lamovitoj i Rakelićima.